Mnogi Osječani jučer su se zaputili u kulturni centar, a tamo ih je dočekala izložba Više od dužnosti diplomati pravednici među narodima, kojom je otvoren mjesec židovske kulture. Cilj je istaknuti raznolikost i bogatstvo judaizma te njegovu lokalnu, regionalnu i nacionalnu povijesnu važnost. Očekuju vas za svakog po nešto. Imamo kino predstave, kazališne predstave, predstavljanja knjiga, predavanja, humor, svašta nešto, video projekcije 3D u kinu Urania. Stvarno, program je jako bogat. Uključuju se i osnovne škole u naš program, vođene ture gradom od strane profesora Tomislava Lukovića. Stvarno ima svega. Još od 2000. ova manifestacija održava se diljem Europe pod nazivom Dan otvorenih vrata. U pojedinim gradovima, među kojima je i Osijek, prerastao je u višednevni događaj. Moram naglasiti da je grad Osijek uvijek tu vjerni partner sa svojim kulturnim ustanovama i zahvaliti se na zaista sjajnoj suradnji sa veleposlanstvom države Izrael i sa veleposlanstvom Poljske, zapravo u Hrvatskoj, na svim ovim prekrasnim programima koje ćete zapravo pružiti svim našim građanima u gradu Osijeku, tamo nakon što je Osječko ljeto kulture završilo, tako da zaista se veselimo svim događanjima koji nas čekaju kroz cijeli ovaj mjesec. Evo, pozivamo sve građane da dođu što većem broju. Nakon izložbe publika je uživala u koncertu Trianeo. Mjesec židovske kulture trajat će do 30. rujna, a već sutra je na rasporedu književna večer s Paulom Rem.